Pepa Praščić je pun sitnih pogrešaka koje je lako previdjeti, ali kad ih jednom primijetiš, više ih ne možeš zaboraviti. Kao u epizodi Oblaci, obitelj Prasac ide na plažu. Kad stignu na plažu, vidimo da nose svoju uobičajenu odjeću, ali čim iskoče iz auta, odjednom su u kupaćim kostimima. Doslovno su promijenili odjeću usred skoka. Sada pređimo na vrtić. Kad tata Praščić ostavi Pepu i Đorđa, pogledajte auto. Parkiran je tako da je okrenut prema zgradi. Ali u sljedećem kadru, auto se nekako sam okrenuo i sada je okrenut od zgrade. Nitko ga nije vozio, nitko ga nije dirao, sam se okrenuo. Kasnije, kad se djeca spremaju crtati, pažljivo pogledajte stol Pepe i Đorđa. Prvo, stol je postavljen blizu prozora, ali kad završe s crtanjem, njihov stol se potpuno premjestio na drugo mjesto. Kao da je stol sam odlučio promijeniti mjesto. U epizodi Nova kuća pogreške počinju odmah. Kad gospodin Bik uđe, vidi se da nosi obične cipele, ali doslovno u sljedećem kadru te cipele postaju čizme. Nije ih obuo, jednostavno su se magično pojavile. A evo nečeg još čudnijeg. Kad obitelj Vuk stigne, možemo vidjeti Pepu kako sjedi na ljuljački iza njih. Ali dok Vukovi prilaze obitelji Prase, ljuljačka iznenada nestaje. Nema je. Potpuno je nestala. Zatim, nakon što gospodin Vuk testira čvrstoću kuće, ljuljačka se magično ponovno pojavljuje u pozadini. IFAM! Na satu tjelesnog, Suzi ovca potpuno promijeni boju. Odmah na početku, njezine ruke su sive. U dvorani njezine ruke postaju bijele. Nekoliko scena kasnije ponovno postaju sive. I u jednom kadru njezine ruke doslovno potpuno nestanu. Suzi je na trenutak otključala način nevidljivosti. Epizoda Edmundov rođendan ima neke od najsmješnijih pogrešaka. I većina njih dolazi od blizanki zebri, Zuzu i Zaza. Zapamti, Zaza ima crno lijevo uho i bijelo desno uho, a Zuzu ima suprotno. U jednoj sceni Zaza osvaja medalju tijekom igre kipova. Dakle, Zaza je pobjednica. Ali kad djeca počnu plakati, medalja se nekako našla oko Zuzuinog vrata. Zamijenila je blizanke, a da to nitko nije primijetio. Zatim, tijekom igre dodavanja paketa, i Zuzu i Zaza u jednom kadru izgube repove. Njihovi repovi jednostavno nestanu. Kad mališani plaću na stariju djecu jer su im uzeli mjesta, pogledaj Edmunda. On slučajno nasmiješi na jedan kadar prije nego što zaplače. Kao da je zaboravio je li tužan ili sretan. I evo još jedne smiješne situacije. Kad Zuzu i Zaza stave svoje šešire, boje šešira zamijene strane. Šešir sa zelenim vrhom preskoči s desne na lijevu stranu, a onaj s ružičastim vrhom ide s lijeve na desnu. Njihovi šeširi potpuno zamijene mjesta za manje od sekunde. U epizodi Leteći veterinar, kada doktorica Hrčak i mama svinja iskoče iz aviona, njihovi sigurnosni pojasevi odmah nestanu. Jedne sekunde su vezane, a već sljedeće nisu. Zatim, kada tata svinja nazove doktoricu Hrčak s posla da spasi patke na krovu svog ureda, jasno je da nosi svoju uredsku uniformu. Ali kad puste patke u rivnjak, tata svinja odjednom opet nosi svoju odjeću. Potpuna promjena odjeće u samo nekoliko sekundi. I na kraju, kad se svi zahvale doktorici Hamster, tata Pig gleda u Pepu umjesto u doktoricu Hamster. Možda je zaboravio tko je spasio stvar. U epizodi Avionom na ljetovanje primijetili smo hrpu pogrešaka. Kad svinjska obitelj ulazi u taksi, njihov sigurnosni pojas se pojavljuje niotkuda. A na aerodromu možemo vidjeti Elu Magaricu, ali ona ne nosi svoje naočale kao inače. Također možemo vidjeti i Wendy Vuka i njezinu mamu. Ali dok ulazi u avion, Wendy je sama. I na kraju, kada tata Pig ulazi u avion, na jedan kadar mu se izraz lica promijeni u mrštenje. U epizodi Gusarsko blago. Pogledajmo ovdje odjeću Suzi. Ona nosi prugastu haljinu i povez preko oka. Ali kada se djeca prikradaju Pedru, Suzi sada nosi svoju uobičajenu ružičastu haljinu. Međutim, nekoliko trenutaka kasnije, Suzi se nekako opet preslači u svoju prugastu gusarsku odjeću. Također, Suzi se pojavljuje s gusarskom maramom na glavi, iako je ne nosi u toj epizodi. U epizodi Školski projekt, obitelj Pig je u svojoj kuhinji i izrađuje dvorac za Pepin školski projekt. Ako pogledamo u pozadinu, možemo vidjeti sudoper kraj prozora. Ali nekoliko trenutaka kasnije, sudoper jednostavno nestaje bez traga. Sada pređimo na epizodu Svjetski dan knjige. Odmah na početku vidimo kako mama Pig dolazi po Pepu i Đorđa u vrtić. Ali kad stignu kući, tata Pig je taj koji vozi, a mama Pig je u kuhinji i pije čaj. Također, pogledajte Edmundovu knjigu ovdje. Jasno se vidi da je narančasta. Ali do kraja epizode njezina boja se potpuno promijeni.
U epizodi tata postavlja sliku. Mama Pig ima lijepu novu sliku Pepe i Georgea. Zato tata Pig nudi da je objesi. Kad tata Pig označava zid, možemo primijetiti da je kutija sa salatom smještena točno iza Pepe i Georgea. Ali nekoliko trenutaka kasnije, kutija sa salatom se zgodno premješta blizu tate Piga. I to nije sve. Nekoliko trenutaka kasnije, kada tata prase objesi sliku, kutija sa salatom se opet vraća na svoj prvobitni položaj. Sada pređimo na epizodu Delfina Magarac. I ova je epizoda puna pogrešaka. Na primjer, ovdje pored Pepe vidimo stol na kojem je telefon. Ali kada se scena približi Pepi, stol nestaje. Kasnije u epizodi kada vlak stigne na odredište, vidimo da u vlaku nema nikoga osim Delfine. Ali kada se scena približi, Delfinin tata se pojavljuje nijotkuda. Također, pogledajte ovdje na tračnice vlaka. Kako bi se uopće trebao vratiti odavde? U ovoj sceni ovaj crtež mačke doseže do ramena mame svinje. Ali nekoliko kadrova kasnije, crtež mačke je postavljen iznad glave mame svinje. I također ovdje možemo vidjeti da se iza tate svinje nalazi crtež. Ali kada se scena približi njemu, crtež nestaje i drugi crtež se pojavljuje ispred njega. Sljedećeg dana Delfina odlazi posjetiti Pepinu igraonicu. I kada se Pepa i Delfina spremaju ući u učionicu, možemo vidjeti da su Pedro, Rebeka i Deni još uvijek vani. Ali problem je u tome što kada Pepa i Delfina uđu u razred, Pedro, Rebeka i Deni već sjede s ostalom djecom. I na kraju, pogledajte ovaj ormar ovdje. Nalazi se točno ispod ovog sata. Ali doslovno u sljedećem kadru nema ormara ispod sata. U epizodi Sportski dan, kada Rebeka primi trofej za pobjedu u utrci, možemo vidjeti da trofej ima zvijezdu na sebi. Ali kada se scena približi njoj, trofej sada ima trokutasti simbol umjesto zvijezde. I kada Richard i George skaču u dalj, možemo primijetiti da kada George skoči u pješčanu jamu, baca sjenu. Ali kada Richard skoči, on ne baca nikakvu sjenu. I u ovoj sceni primijetili smo čudnu pogrešku. Ovdje možemo vidjeti da je tata prase prvi, a sva djeca stoje u istom redu. Ali u sljedećem kadru sva djeca osim Pepe su nestala. Nastavljamo s epizodom Polin odmor. U ovom kadru možemo vidjeti da se na stražnjem sjedalu nalazi kofer. A u sljedećem kadru kofer jednostavno teleportira u ruku djeda praseta. U ovoj sceni vrata kaveza su se pojavila nijotkuda. A u sljedećem kadru opet su nestala. U epizodi Nestanak struje možemo vidjeti i Pepu i Georgea kako sretno plešu uz glazbu koja dolazi iz zvučnika. Kasnije u epizodi dolazi do nestanka struje i sve postaje mračno. Obitelj tada napravi televizor od kartona, svi se zabavljaju, a onda se struja iznenada vrati. Ali to nije jedina stvar. Ako pogledate zvučnik, primijetit ćete da je sada okrenut u suprotnu smjeru nego prije nestanka struje. U epizodi Jednom davno, Pepa čita priču Georgeu. Ako pogledamo sobu, možemo primijetiti razne predmete razbacane posuda, a odmah iza Georgea možemo vidjeti crtež mačke. I odmah ispod crteža možemo primijetiti autić koji leži naopačke. Ali pogreška je u tome što čim mama svinja uđe u sobu, autić nestaje. Čak i ako pogledamo cijelu sobu, ne može se pronaći nigdje. Čini se kao da je autić sama odvezla prema zalasku sunca. Idemo dalje. U epizodi Tržnica, Pepa i njezina obitelj odlaze na tržnicu kako bi kupili neke stvari. Nakon što su kupili nekoliko jabuka, odlaze do štanda gospođe Krave. Sada primijetite da tata Praščić drži košaru s jabukama, a mama Praščić stoji odmah iza njega. Ali problem je u tome što kada tata Praščić padne na pod od mirisa sira, mama Praščić i košara nestaju. I to nije sve. Nekoliko trenutaka kasnije, kada obitelj Praščić odlazi do štanda gospodina Lisca, on im pokazuje razne predmete. Prvo im pokaže drvenu jabuku, a nakon toga im pokaže plastični sir. Primijetite da je drvena jabuka još uvijek tamo, ali kada se kadar udalji, drvena jabuka jednostavno nestane. Nisam iznenađen zbog toga, jer se s gospodinom Liscom uvijek događa nešto sumnjivo. I treba mu samo 24 baterije. Dakle, ovo su bile neke od smiješnih animacijskih pogrešaka koje smo pronašli u Pepi Praščić. Vjerujte nam, ima ih još mnogo koje tek treba otkriti. Kao i uvijek, vidimo se u sljedećem videu.